Naime, vodio sam prvu cesaricu koja je održana u Splitu. Puno je zanimljivih točaka, pjesma koji su i meni ušle u uhod. Hit mjeseca siječnja. To je samo neki vjetar u leđa i kao podsjetnik da nešto radiš kako treba. Cesarica za veljač. Mi smo dobili cesaricu za travanj mjesec. Dobar je osjećaj i samo neka poživi ta nagrada, neka je nagrada, pa ćemo svi biti sretni. Hit svibnja. Ovo je stvarno osjećaj, predivan i stvarno brojke ne lažu i to je ogromno priznanje i ogromno uspjeh za sve nas. Hit lipnja. Velika mi je čast dodijeliti nagradu u kategoriji Cesarica Digital, budući da je ovo prva godina kako se dodjeljuje ta nagrada. Danas glazba bez svih tih digitalnih ekspanzija je nemoguća. Cesarica bestseller je nagrada za najveći broj prodanih koncertnih ulaznica u prošloj godini. Ako mogu vam biti zahvalan, to je naravno prije svega je publika. Dodjeljujem nagradu za hit autora, potičem mlađe autore da se bave tim, koliko god to bilo teško i slatko. Cesarica Rujni. Mislim da mi je prvenstveno u životu najveća nagrada pljesak publike, a onda je cesarica odmah ispod toga jer publika glasa. Hit listopada. Lijepo je dobiti svaku nagradu, a još je ljepše dobiti nagradu kad znaš da ti je dala publika svoju. Studeni mjesec. Prvenstveno radimo pjesme da dođemo do publike, da naše emocije dopru do njih. Let, Pićen, Grše za 12. mjesec. Stvarno mi je drago se čuti da ljudi slušaju, da glasaju, da žele poduprijeti ovu glazbenu priču. Eto, stvarno sam zahvalna. Jako je lijepo primiti nagradu od publike, jako lijepo osjećam. Sve najbolje u Cesaricu. To je zbog vas, draga publiko, hvala. Udisati visoko i što svježi zrak punim plućima. To su nagrade.